Dobar dan. Zahvaljujem što ste se odazvali na ovu dislociranu poziciju u Hrvatskom saboru, odnosno pred Hrvatskim saborom, za održavanje preskonferencija. Jutro smo iz tajništva Hrvatskog sabora dobili obavijest da naši moji kolege, odnosno naši gosti, doktor Furlan i doktor Bresan, ne mogu ući, odnosno ne mogu s nama se obratiti medijima u Hrvatskom saboru. Moram reći da me to začudilo jer je takvo pravilo vrijedilo za vrijeme COVID-a, ali o tome ćemo kasnije. Mi trebamo sada i u ovom trenutku djelovati. Dobra vijest je da se danas neće raspravljati, odnosno neće se glasati o ovom zakonu zbog kojeg smo se mi danas ovdje okupili. A znate da je Klub socijaldemokrata dakle apelirao na zdrav razum i tražio da se zakon ide u treće čitanje. Treba nam treće čitanje, jer neke stvari u ovom zakonu su zaista problem. Ako mi kažemo da donosimo zakon i da će se on početi primjenjivati tek za godinu dana, kakav je to zakon? Zašto ga donosimo ako nam taj zakon ne treba i nemamo ga namjeru primjenjivati? Taj zakon je direktno protiv koliziji sa zakonom zaštiti prava pacijenata i sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Dakle, vi imate privilegirani odnos liječnika i pacijenta gdje postoji liječnička tajna koja je zakonom regulirana. To nije nešto proizvoljno, to je zaista tajna koju liječnik treba poštivati. I taj privilegirani odnos ovakvim zakonom može se zaista narušiti. Gledajte, tvrdimo da ćemo pacijente slati na preventivne preglede, a ovakvim zakonom mi guramo u ruke nadr liječnika jer se oni više neće usuditi obratiti svojim liječnicima, jer je liječnik, kad se ovaj zakon donese, dužan u dva poteza, dva klika miša oduzeti pacijentu vozačku dozvolu. Dakle, to je nešto što se dešava u tako malom, kratkom trenutku, a vi ste pacijentu tek dali terapiju, on joj još nije ni konzumirao, ali ste ga svejedno stavili u kategoriju i vi ste mu oduzeli vozačku dozvolu.